Žena će ti satirati glavu. Govori Isus. Koliko ima zloduha, veliki broj, to su milijarde i svugdje vrvi sve od njih. Svi su otvrdnuli u zlu. Nisu svi podjednako krivi, te stoga nisu ni jednako kažnjeni, ali svi žive u strahu i užasu, ulijevaju strah, a i sami žive u strahu koji neće imati kraja. Njihov poglavar može raspiriti osobne, društvene, obiteljske nerede širom svijeta, izazivajući strašne tiranije i bješnjenja. U stanju je čitave narode ispuniti strahom, premda i sam živi u strahu. Živi u strahu i pred ženom koja je uništila njegov san o vrhovnoj vlasti nad čovječanstvom. Stoga ga se ne boje duše koje žive od vjere. Nakon prvog grijeha govorio je Bog praroditeljima, zadao im pokoru i obećao otkupljenje. Zatim se obratio uzročniku zla, prokleo ga i obećao teški poraz. Žena će ti satrti glavu. Te riječi bile su za Sotonu najveća kazna i bit će mu u vječnosti. Cijena presvete djevice, proganja ga posvuda i tjera u strah i zdvojnost. Za njega nema mira jer izgara i tone od želje za zlom. Znade da će na kraju pobjeda pripasti ženi i njezinu sinu. Ako prođemo povijest crkve, nećemo naći sveca koji ne bi bio iskreni štovatelj Marije. I obratno, što su više štovali Mariju, tim su više rasli u ljubavi Božjoj, u kršćanskom savršenstvu, jer ništa majci Božjoj toliko na srcu kao slava Božja i napredak duša. Možemo reći da je to tipična oznaka katolika. U pravilu se nabrajaju dvije oznake koje kršćanina čine katolikom, a to je Euharistija i Marija. To je znak prepoznavanja katoličanstva. Preko Marije dolazimo do Isusa. Preko Marije Isus dolazi k nama. Kad čitamo prvi navještaj Gospe u knjizi Postanka, se kaže: žena će ti satirati glavu. Na poseban način misli se na Gospu i na njeno potomstvo. Imamo opet spomen žene na svršetku povijesti spasenja u otkrivenju. Po vječnoj odluci providnosti Marijino se materinstvo mora proširiti na crkvu, kako to tvrde mnogi glasovi crkvene predaje, za koje je Marijino materinstvo prema crkvi odraz i nastavak njenog materinstva prema Božjemu Sinu.